vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman i brzi tako ja. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Problem stvari riješimo tragedno. Mighty Express. Zvijezda sjajna. Jedva čekam vidjeti zvijezdu padalicu. Što mislite koliko ćemo ih vidjeti? 10? Ne. 50? Ne. Bilijune? Kad će početi? Jeste vidjeli koju? Ja ništa ne vidim. Zašto ste svi tako tiho? Si uzbuđen kao kad dikobraz vidi jutarnji mraz, Flikere. Bome jesam. Moja prva kiša meteora. Nikada još nisam vidio zvijezdu padalicu, Iva. Prema mojim izračunima, zbog oblaka koji prekrivaju nebo na Šiljastom vrhu, kamp Ići stići najbolje je mjesto u Vlakozemskoj za gledanje kiše meteora. Spreman sam, Niko. Ovo će biti genijalna večer. Jeste li čuli? Jel to bila sova? Jeste li vidjeli zvijezdu padalicu? Da, bila je iznad nas. Ne mogu vjerovati da sam ju propustio. Biće ih još mnogo, ali prvo pravilo promatranja zvijezda je ne skidaj oči s neba, mali braco. Oči prema nebu. Svačam, Rede. Nećeš me više zeznuti, Sovo. Neću te pogledati koliko god hučala. Oči prema nebu. Ne gledaj. Ne gledaj. Oči prema nebu. Oči prema nebu. Da bar imamo teleskop, sada bi nam savršeno poslužio. Vidio sam dalekozor na stanici. Idem pod njega. Ne idi, Flikere! Ne želim da nešto propustiš! Wow! Ne! Zar sam još jednu propustio? Od sada više neću ni trepnut dok ne vidim zvijezdu padalicu. Oblaci? Nikad neću vidjeti zvijezdu padalicu. Uskoro će se razići. Onda će nebo opet biti čisto. Ali toliko je puno oblaka. Što ako nikada ne vidim svoju prvu zvijezdu padalicu? A što ako? Vrijeme je za novu prugu. Slijedite me. Kuda idemo, Matko? Sad bih rekao prema gore. Ne želim ništa propustiti. Ne brini, Flikere. Što radim ovdje? Flikere, pogledaj. Pazi ovo. Vidio sam zvijezdu padalicu. Vidio sam mnogo zvijezda. Bilo je genijalno. Bilo bi šteta da zbog oblaka ne vidiš svoju prvu zvijezdu padalicu. Hvala, ekipo. Ovu ću večer zauvijek pamtiti.